E sad, prije nego što pokušamo ponovno uspostaviti vezu sa kolegom Vlahovom, koji je u Sisku, kao što ste malo prije vidjeli, da vam pročitam priopćenje, zapravo odgovor na upit naše urednice, kolegice Ane Jelinić, koje je dobila od pročelnika Gradskog ureda za prostorno uređenje i sve ostalo, gospodina Dinka Bilića. Puškarićeva ulica, riječ je o ulici, naravno Lučkom, na dijelu od Karlovačke ceste do Gornjostupničke ceste kategorizirana je kao državna cesta D1 i u nadležnosti je Hrvatskih cesta. Prema našim saznanjima, kaže gospodin Bilić, u postupku je ishođenje prostornih dokumenata, dakle lokacijska dozvola i potvrda glavnog projekta, za dvije dionice Puškarićeve ulice na dijelu od Karlovačke ceste do Gornjeg Stupnika. Nakon ishođenja potvrde glavnog projekta, Hrvatske ceste će raspisati postupak javne nabave za izvođača radova na rekonstrukciji prometnice. Bože, samo priopćenje dugo traje, možete misliti koliko sve ovo ishođenje onda traje. Do tada se prometnicu redovito pregledava od strane Gospodarske službe Hrvatskih cesta, te se nakon uočenih oštećenja obavlja sanacija. To smo vidjeli kako izgleda. Granica grada Zagreba i nadležnost održavanja prometnice nalazi se 20 metara istočnije od Karlovačke, kućni broj 199, uključujući i obilazni otok na raskrižju Puškarićeva Karlovačka. Evo toliko iz gradskog ureda. Petar je spreman sa svojim sugovornikom. Evo dokaza da smo sve spremni napraviti da bi dali odgovore na upite u našoj emisiji. Petar, izvoli još jedan. Upravo tako. Minja, sa mnom je gospodin Željko Fiolić, predsjednik vijeća gradske četvrti Novi Zagreb. Ovdje je zbog obaveza u Sisku. Znate za problem stare Karlovačke ceste. Evo, vidjeli smo i u priči čuli smo što kažu građani. Godinama se ta cesta koristi, a zapravo nikako da se valjano rekonstruira onako kako bi to trebalo i što u krajnjoj liniji očekuju i stanovnici, a posebice vozači. Ja vas pozdravljam sve gledatelje, zahvaljujem se da sam u vašoj emisiji, posebno pozdravljam gledatelje Novog Zagreba Zapad, pa i Lučkoga, dakle, gdje je problem s tom cestom. Dakle, ona je u katastrofalnom stanju, to je jasno svima. Već par godina, dakle, vijeće zajedno u tjesnom kontaktu sa vijećem mjesnog odbora Lučko pokušava, dakle, intervenirati kod Hrvatskih cesta, obzirom da je to županijska cesta, da se jednostavno taj problem riješi. Međutim, mene čudi osobno da zapravo policija već nije reagirala, obzirom da je upitan odvijanje prometa po toj cesti, dakle, upitna je sigurnost kretanja, dakle, i pješaka preko ceste, djece i tako dalje. Ono što je tu još usložnjava taj problem, odnosno postoje takozvano prethodno pitanje, to je da ta cesta će se morati prekapati zbog... To bi bilo zapravo najgore. Tako je. Zato jer faktički postavljen je već kolektor. Očekuje se u 2015. prema informacijama iz vodoopskrbe i odvodnje grada Zagreba, očekuje se konačno da će krenuti izgradnja kanalizacijske mreže negdje u dužini oko 16 do 18 km i bit će ta cesta prekopana. Zato ja pozivam ovom prilikom gradonačelnika da u neposrednom kontaktu sa Hrvatskim cestama, dakle, prilagode svoje planove i da jednostavno kada se završi kanalizacijska mreža, da se onda asfaltira. I da se proba dogovoriti svakako, i to ćemo mi isto inzistirati na vijeću gradske četvrti, da možda postoji nekakva privremena mjera, jer zaista sam siguran da ovakva katastrofalno stanje, da vrlo rijetko imate cesta koja su u ovakvom katastrofalnom stanju. U samoj blizini grada Zagreba, da ne govorimo koliko taj zagrebački prsten je frekventan upravo u ovim satima, imali bi šta snimiti da smo u Zagrebu upravo na toj cesti. Evo, gospodine Fioliću, hvala na ovom uključenju i pokušaju da riješimo ovaj problem. Lijepo i vama i gledateljima još jedan pozdrav puno. Evo, toliko Minja ovdje iz Siska, drugi put, naravno, pratit ćemo stanje i što se događa sa ovom cestom, a naravno i što se događa sa rafinerijom INA ovdje u Sisku.